besplatan gradski prijevoz za sve umirovljenike, jer su to jednostavno naši sugrađani koji su već godinama uplaćivali u naš gradski proračun i već su te svoje karte isplatili. Također, za sve one umirovljenike čija je plaća, čija je mirovina do 2500 kuna, osigurat ćemo božićnice od 400 kuna i to u novcu trgovačkom lancu. Jedna od rak rana ovdje tu u Rijeci su domovi za starije i nemoćne osobe. Ako kažem da se domu za umirovljenike na Katarini čeka da se dobije mjesto u domu 3 do 5 godina, za mene je ta informacija poražavajuća.